Ekipa dječje televizije svaki tjedan marljivo snima nove pjesme za Top listu. U našem posjetu ovog tjedna bio je dječji zbor Pahuljice. Snimili smo 2 vesele pjesme i super se zabavili. Plesali smo, pjevali i veselili se. 4-godišnja Matea rekla nam je kako to da se odlučila baviti pjevanjem. Mama i tata su me prijavili. Što vi sve radite na zboru kad se nađete? Daj mi ispričaj malo, kako to izgleda? Pjevamo, skačemo i igramo se. Djevojčici Emi najdraža je pjesma Sanjalica. O čem se radi u toj pjesmi? Pleše se i vrtimo se s jastučićima. O čemu se radi u pjesmi Zločesta beba? O pelenama i bebi koja je zločesta. Neću tute kahlice, piškiću, gačice, piškiću, pelene. Rasturiću flašice, kasice i prasice, nosite ih od mene. Dječji zbor Pahuljice nedavno je imao koncert. Imali smo koncert u Lisinskom pod imenom Raspjevane Pahuljice. Ljubimac, ja nisam igračka. Nedavno smo izdali novi CD Raspjevane Pahuljice. Kako se sa mnom postupa, ja nisam kućni ljubimac, ja nisam igračka. Kakav rezultat očekuju na Top listi dječje televizije? Mislim da ćemo biti odlični jer smo super. Uskoro ćete biti na Top listi dječje televizije. Šta misliš kakav ćete rezultat postići? Odličan. Gledatelji dječje televizije, glasite za Pahuljice, ali smo super. Pozdrav svim gledateljima iz dječje televizije. Dječja televizija!